U trećoj ovogodišnjoj koprodukciji ZKM je predstavio Crnu knjigu, novu predstavu montaž-stroja koja tematizira dug. Mislim da je ovo vrlo značajna predstava, drugačija je, vrlo je aktualna, dira sve nas, jer smo svi u kreditima, svi smo u dugovima. I ono što je najzanimljivije, to je dokumentaristički teatar. Znači sve što ćemo vidjeti na sceni su u stvari dokumentarno skupljeni intervjui i izjave ljudi koji su ili žrtve kreditnih obveza ili su u stvari bankari koji su te kredite plasirali. Propitivanje društvene stvarnosti jedan je od osnovnih ciljeva montaž-stroja, intermedijalnog projekta koji se bavi glazbom, videom, instalacijama i kazalištem. Ležište, ležište, hvatište, čvorište, križište, sjecište, talište, vrelište, žarište, tržište, tržište, tržište. Pa ja najmanje volim govoriti je to teatar. Mene zanimaju zapravo projekti, procesi, rad s ljudima. Teatar je jedan od medija. Mislim da biti na pozornici danas, bez obzira o kojoj mediji se radi, u tom momentu je neka mogućnost da u tom javnom prostoru progovoriš o problema koji se tiču zajednice u kojoj živiš i radiš. U prikazu uloge duga u društvu koje živi iznad svojih mogućnosti, montaž-stroj je temi pristupio gotovo novinarskom objektivnošću. Pokušali smo o tome pričati sa svih strana, dakle prvo s dužničke i iz neke osobne, jer većina ljudi koji izvode u predstavi su zapravo također dužnici. Nakon toga smo zapravo isto dokumentarnom metodom došli i do različitih mišljenja ljudi i iz bankarskog sektora, iz financijskog sektora. U ovoj podjeli od 10 izvođača, mislim da njih 7 ima kredite. Mislim da već to nešto govori i nekako ulazili smo u procese, sam zapravo pozvao glumce koji su u kreditima, dakle zanimali su me kao ljudi koji su dužnici. A je li izlazak iz duga uopće opcija u doba kada je život na kredit postao potpuno normalan? To je recimo u smislu duga jako zanimljivo je da je upravo kapitalizam u svojoj kasnoj fazi uveo tu mantru da se dugovi apsolutno moraju vraćati, da je to nepovredivo. A prije toga su postojali prilično redoviti i česti mehanizmi opraštanja dugova ili otpisivanja dugova. Kao i u svakoj predstavi, i u Crnoj knjizi autorska glazba montaž-stroja u službi je društvene kritike. Koristimo ekonomski, bankarski jezik u žanru trepa i hip-hopa sa blagim dodirima turbo folka, jer smo shvatili da uopće postoji nevjerojatna količina turbo folk ili pop folk pjesama koji isključivo slave novac, trošenje. Poput dužnika iz udruge Franak, univerzalna tema duga ujedinila je publiku na premijeri. Pa briljantna i dinamična predstava, neočekivano jaka kritika bankarskog sustava sa kojim živimo i iskreno dvojim da će biti podržana od jedne hrvatske banke. Izmiješani je osjećaj u svakom slučaju od šoka nevjerice do katarzičnih trenutaka. U svakom slučaju super. Vrlo je jedna velika trauma za hrvatsko društvo koje je sada iza nas i ja se nadam da i udruga Franak je pokazala da kad se građani udruže da mogu pobijediti sustav. A ovdje je pitanje koliko je mali čovjek se može boriti sa sustavom. Tako da je vrlo snažna poruka i ne samo kod sadašnjih kredita u francima, sutra nekakvih drugih problema da kad se građani udruže s nekim plemenitim ciljem i dobrim ciljem da se zajedno može ipak pobijediti. Je li montaž-stroj uspio razriješiti začarani krug rasprave o krivnji dugovanja, možete provjeriti tijekom ožujka i travnja u ZKM-u.